Znači, naručili smo kofte za sutra. Sutra letimo, eto, nažalost, moramo se vratiti. I onda smo naručili kofte jer nema kuzu ili ganjetina. I kafu, i jedan čaj, i to je to. Inače, ovakva mjesta su idealna za konzumaciju. Što god se jede, treba na ovakvim mjestima jesti, jel' tako? Lijepo. Ima ovi fi. U riba. Ribe. Iva, kako se šepuri. Ostatak bande stiže. I to se skupa 170 lira.